sada političke trgovine koju vidimo da se pokušava dogoditi. Ono što smo bezbroj puta rekli, mi imamo svoje politike, ali niti jednoj toj politici mi ne vidimo HDZ. Iz razloga što smatramo da stranka koja je provodila kriminal i korupciju i šutila o tome, jednostavno čini štetu hrvatskom narodu. I kao takvu je treba poslati u oporu. Što se tiče ostatka priče, mi ne vidimo političku bilo kakvu suradnju. Niti sa Možemo, niti sa SDSS-om. I smatram da je to prvenstveno zbog trgovine koju je provodio Milorad Pupovac upravo sa HDZ-om. Što se tiče naše suradnje sa Domovinskim pokretom, i Hrvatski suverenisti i Most smatraju da se treba okupiti političke stranke oko inicijative da se smijeni ovakva vlast, ali ne pod bilo kakvu cijenu, rekao sam vam koja je cijena. Niti HDZ, niti Možemo, niti SDSS. U trenutku kad se konstituira Hrvatski sabor, ako se konstituira i to pod ovim uvjetima, da budu tu i Hrvatski suverenisti, da bude Domovinski pokret i da bude Most, ukoliko će se priključiti SDP i prihvatiti naše politike i prihvatiti naše vrijednosti, a to je da se neće provoditi lijeve anacionalne politike na bilo kakav način i da će se ići u korist građana, onda se može ići u konstituiranje Hrvatskog sabora, učiniti to da određen set zakona koji će ići baš u korist građana se na kraju dogodi, a onda mi možemo raspravljati ili o novim izborima ili o sastavljanju neke tehničke vlade, ali opet ću vam reći pod uvjetima koje je Most davno rekao, a to je vlada koja će biti bez korupcije i vlada koja neće provoditi lijeve anacionalne politike.